U domu za starije i nemoćne Korčula trenutačno je smješteno 42 korisnika. Sama nekretnina u kojoj se ustanova nalazi bila je u vlasništvu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Sve do danas, kad je potpisom ugovora ono preneseno na Dubrovačko-neretvansku županiju. Vjerujemo da će nam to pomoći u nekim mogućim projektima, bilo energetske obnove ili nekim drugim projektima koji će se financirati europskim sredstvima, budući da znamo da fondovi Europske unije zahtijevaju riješeno vlasništvo ukoliko se projekt prijavi na neki natječaj. Ovaj ugovor važan je korak za samu ustanovu, ističe njen ravnatelj. Dom je naš u dosta dobrom stanju. Ima naravno prostora za i poboljšanje uvjeta i evo, nadam se da je ovaj sad jedan korak prema temu da idemo dalje, da našim korisnicima osiguramo što bolji prostor. Ovo će nam samo omogućiti, znači evo, i da idemo na natječaje, tako da se ja nadam da će u skoroj budućnosti evo, naš dom biti još bolji. Prijenos vlasništva bez naknade omogućen je odlukom Vlade Republike Hrvatske. Prije samog potpisivanja ugovora, znači, bilo je potrebno ishoditi suglasnost upravnog vijeća Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i nakon toga još jedanput to potvrditi kroz odluku Vlade Republike Hrvatske. S tim materijalima obratili smo se, znači, svakoj županiji zasebno. Ona je morala tu odluku provesti i kroz svoju skupštinu i kada su bili zadovoljeni svi ti kriteriji, evo, kao što vidite, evo, danas smo se okupili ovdje da možemo onda i svečano obilježiti to potpisivanje samog ugovora. Nakon doma u Korčuli, županija i Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje planiraju razriješiti vlasništvo doma za starije u Veloj Luci.